izlaze na sustav djevojčica koja koju su odbili preko 30 ustanova, ona trenutno ima trenutni smještaj, ali što ne znamo što će biti s njom. Kako se to može Mislim, na to su upozoravali dakle, i oporba i sustavi, dakle, ljudi iz sustava socijalne skrbi, upozoravalo se ministra da je reforma, da reforma neće dovesti do poboljšanja, nego da pače i da će se događati ovakve stvari, da imamo premalo resursa, da imamo premalo smještaja, da se ne mogu deklarativno i PR-ovski provoditi promjene, to je slučaj koji se i ovdje dogodio. Mislim, mi znamo i čujemo inače, ovo je sad jedan radikalan primjer gdje je žena istupila u javnost, pa je to sada nama svima došlo u fokus. Ali čuli smo primjere da se djeca vraćaju u obitelji iz kojih su izdvojena jer su uvjeti neadekvatni zato što po domovima za djecu nemamo.